Zaštita prava djeteta u alternativnoj brizi tema je okruglog stola koju je organizovao Ombudsman za djecu Republike Srpske. Godišnji izvještaj o stanju djece u alternativnom zbrinjavanju rađen je, kako kažu, u saradnji sa Centrima za socijalni rad, Domom Rada Vranješević, ali i sa djecom. Nažalost, ovaj izvještaj je pokazao da u najvećem broju slučajeva kada dijete jednom bude smješteno u ustanovu, ono tu ostaje godinama. Centri najčešće ne preispituju tu odluku, iako ona treba da bude privremenog karaktera, iako za vrijeme tog smještaja zapravo cijelo vrijeme treba da se radi ili na povratku djeteta u biološku porodicu ili na traženje nekog drugog oblika zbrinjavanja. Nekako je najpoželjniji oblik zbrinjavanja hraniteljstvo, a posebno specijalizovano kojeg mi, nažalost, imamo u jako malom broju. Potrebno je i važno pronaći adekvatan smještaj za djecu bez roditeljskog staranja, kažu iz Centra za socijalni rad Prijedor. Napominju da je hraniteljska porodica najpoželjniji oblik zaštite, ali da je malo porodica koje se na to odlučuju. Mi trenutno ispred Prijedora imamo 18 djece koja su nam u hraniteljskim porodicama i imamo 15 djece koja su nam smještena u domu za djecu bez roditeljskog staranja Rada Vranješević u Banja Luci. Negdje problematika vezana za djecu bez roditeljskog staranja ili djecu ugroženu porodičnim prilikama je uvijek ta što je važno i potrebno je pronaći najadekvatniji oblik smještaja za tu djecu, odnosno zbrinjavanja. Hraniteljske porodice, odnosno hraniteljstvo je negdje oblik koji se favorizuje zaštiti djece bez roditeljskog staranja, ali nekako uvijek imamo manjak i deficit hraniteljskih porodica i upravo zbog toga smo i u ove sedmice, s obzirom da je Dječja nedelja, u Prijedoru imali niz aktivnosti za promociju hraniteljstva. Izvještaj prezentovan na okruglom stolu bit će podnesen Narodnoj skupštini, napominje Rajić, kako bi se olakšao način usvajanja djeci, ali i povećao broj hraniteljskih porodica, najavljuje da će uslijediti izmjena porodičnog zakona. S tim će, kako kaže, starosna granica djeteta biti povišena na 10 godina.